Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Ja sam Tanja i danas spremam jednostavni kolač narančom i čokoladom kojem ime govori sve o tome kakvog je okusa. Fin i mirišljav, te iznimno mekan, ovaj dvobojni kolač sa svijetlim i tamnim slojem pravi se brzo i jednostavno, te je savršen izbor za kišni vikend kod kuće. Za ovaj kolač trebamo jaja, šećer, oštro brašno, prašak za pecivo, jogurt, ulje, naranču te čokoladu za kuhanje. Za početak ću razbiti jaja i odvojiti bjelanke od žumanjaka. Bjelancima ću dodati šećer te sve umutiti u gustu smjesu. Zatim ću ubaciti žumanjke te sve izmiješati. U smjesu dodajemo dio brašna i prašak za pecivo. Ponovo slijedi miješanje. A zatim dodajemo i ostatak brašna. Na redu je jogurt. A nakon toga stavljam ulje. Naribat ćemo koricu od ohrane naranče i staviti u smjesu da dobije finu aromu. Naranču ću razrezati po pola, dobro iscijediti sok te također uliti unutra. Sada ćemo sve završno izmiješati. Sve se dobro izmiksalo i cijela smjesa dobila je finu aromu naranče. Namastit ću kalup dimenzija 24x24 cm, te dodati brašno koje ću rasporediti iznad sudopera. Isipat ću pola količine smjese u kalup te odmah ide na pečenje. Stavljam ga u zagrijanu pečnicu na 180 stupnjeva Celzijusa 10 minuta. Dok se prvi dio kolača peče, na brzinu ćemo dovršiti ostatak smjese. Natrgat ću čokoladu za kuhanje na manje komadiće, te je otopiti na laganoj vatri u stalno miješanje. Otopljenu čokoladu sipamo u ostatak smjese, te ćemo je dobro izmiješati. Pečnica zvoni, što znači da je prošlo 10 minuta, pa ćemo izvaditi kalup iz pečnice. Preko svjetlog sloja sada ćemo oprezno nanijeti tamni sloj, koji će biti otprilike iste debljine. Kolač ide nazad u pečnicu, gdje ga stavljamo peći dodatnih 30 minuta. Pečnica je odzvonila i probat ću s čačkalicom je li pečeno. Sve je točno kako treba i kolač ide van. Kolač se prohladio pa ću proći s nožićem da ga odvojim. Oprezno ću maknuti obruč. Te ga narezati. Kao što možete vidjeti, tamna smjesa proširila se po rubu, ali iznutra smo dobili dva lijepa odvojena sloja. Osim što je mirišljav, kolač je zaista mekan kao duša i jedva čekam da ga probam. Narezane komade ukrasila sam kriškama naranče i komadićima čokolade kako bi što ljepše izgledali na stolu,
no ovom jednostavnom kolaču zapravo ništa više nije potrebno. Arome i okusi naranče i čokolade savršeno se slažu, a iako ova slastica spada u grupu biskvitnih kolača, iznimno je mekana i sočna. Dok vani pada kiša, sve što vam je potrebno je dekica i ovaj odličan, a istovremeno jednostavan kolač. Ako vam se svidio naš današnji recept, lajkajte ga, šerajte i besplatno se prijavite na naš kanal. Pisani recept potražite na web stranici receptura.com. Bye!